U prilep nije velime, mene danes mi se padlo pareto, da to idem da go primam ovog pisma. Zašto to tako bilo? To ne je moje djelo. Ja sam predsedatelj na Bordu. Predstavnik na prvata generacija od konjutivna vitaminka koja je gradila vitaminka 40 godina. Ovo je isključivo djelo na novata garnitura, jednom predstavnik imame, generalna novata rakovna garnitura, generalni odjelsute u Turcije razgovori s rabstvom i to mi reče ovdje ti zemlje tamo zaslužuju te zemlje. To je djelo kompletno divno, Srnali su dogovorili i predložili ovo što Kanjska je pristavila. Premijer bi blagodarao, gospođo ministar bi blagodarao i je pozdravio mi kjer mi je što su gdje su